Pozdrav ljudi, dobrodošli u još jedan novi video. Evo prije videa, evo se poplatite na moj kanal besplatno i kliknite zvonce, znači da bi dobili obavijest o svakom novom videu. Kako sam inače i obećao, u ovom videu će biti nagradna igra, znači giveaway, znači darivanje, koje će u biti trajati mjesec dana. Kako se rekao, dan uvijek mora i lijepo i završiti i naravno da ćemo i izvući tog setu dobitnika, znači koji će nagrada biti. Pa u biti nagrada će biti ova. Znači to je Trust, znači mobilni punjač 10.000 ampera. Malo pokažem kako to u biti to izgleda, da vidite sami. Evo iz druge strane. Da bi se sudjelovali zapravo u toj nagradnoj igri, znači morate biti pretplatnik mog YouTube kanala i ostaviti dole, znači jedan pozitivan komentar, znači gdje ću ja izvući tog sretnog dobitnika ili dobitnicu, znači u tom giveawayu. Nagradna igra će trajati do 19.8. Znači to će biti video, znači gdje ćete vidjeti kako će se izvući taj sretni dobitnik ili dobitnica. I inače, ja isto koristim takav, znači tu je, da vam pokažem, i ja isto inače koristim takav punjač, samo kaj je moj od 13.000 ampera i stvarno kao bi se jako koristi, tako to nekad putujem i evo, vidite, evo kako se to date kad je raspakirani, evo, stvarno, pomaže mi, i kad trebam puniti mobitel, znači ne trebam, i stvarno, i dugo drži, kako bi se rekao, dugo drži stvarno i mislim da će i puno i vama i koristiti da, evo, dobite tako jednostavno, evo, nagradu stvarno koja je lijepa i da će, evo, doći u sretne ruke. Naravno, nagradu šaljem na kućnu adresu, znači vi ćete morati ostaviti, znači tu će vam, znači kad će biti izvučene, znači morat ćete, to ću vam objasniti, znači kad će biti izvlačene, znači gdje ćete ostaviti, znači svoje određene podatke, znači da vam mogu, poslati, znači taj mobilni punjač na kućnu adresu. Ja mislim da je to u mom, evo, videu. Malo će biti, evo, kratki da vam, evo, i objasnim, evo, darivanje, znači ovo samo će vrijediti, znači, na taj video, znači da vi morate ostaviti dole komentar. Naravno, zapratite me na Instagramu, Facebooku, znači morate biti prijatelj na Facebooku, pretplatite se na kanalu, stavite like, jedan veliki i vidimo se u nekom novom videu. Ćao ljudi!